Dobro večer, sve vas srdačno pozdravljam i u svoje ime i čestitam vam Dan glagoljice i glagoljaštva. Kao što ste već čuli, danas ću vam ukratko predstaviti projekt rječnika za koji se može reći i da je 70-godišnji projekt Staroslavenskog instituta i čija je izrada primarna zadaća Odjela rječnika crkveno-slavenskog jezika Hrvatske redakcije. Izlaganje ću započeti citatom Roberta Burchfielda, inače jednoga od urednika Oxfordskog rječnika engleskog jezika, koji kaže sljedeće: Lexicography is a chastening as well as illuminating and fascinating art. Što bi u prijevodu otprilike značilo da je leksikografija, iako se doima katkad kao kazna, zapravo prosvjetljujuća i zapanjujuća umjetnost. Ovaj nam citat svjedoči o tome kako je sastavljanje rječnika mukotrpan i zahtjevan posao koji iziskuje jako puno vremena i posvećenosti, ali nam opet s druge strane na jedan nov način i iz novog kuta pomaže da upoznamo jezik koji opisujemo, naš materinji jezik, ali i kulturu na kojoj on počiva. Dakle, kada govorimo o rječniku crkveno-slavenskog jezika Hrvatske redakcije, govorimo o rječniku razdoblja, što znači da on opisuje rječničko blago određenog razdoblja. U našem slučaju odnosi se na razdoblje od kraja 11. to jest početka 12. stoljeća sve do 17. stoljeća, kada je u uporabi bila Hrvatska redakcija crkveno-slavenskog jezika na kojoj je nastalo mnoštvo rukopisnih i tiskanih tekstova ponajviše liturgijskog i biblijskog sadržaja. Kada kažemo Hrvatska redakcija crkveno-slavenskog jezika, mislimo na jezik koji je nastao prodiranjem elemenata čakavskog narodnog govora u starocrkveno-slavenski jezik. O važnosti hrvatskog crkveno-slavenskog jezika govori i činjenica da je na njemu nastala bašćanska ploča za koju se smatra da je nastala oko 1100. godine i za koju se smatra da je jedan od najvažnijih i najstarijih cjelokupnih spomenika pisanih glagoljicom, te je na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku nastao i misal po zakonu rimskog dvora, dakle prva tiskana hrvatsko-glagoljska knjiga koja je, kao što ste već čuli, tiskana na današnji datum 22. veljače, po kojemu se zapravo obilježava Dan glagoljice. Ideja da se izradi rječnik takve vrste pojavila se dakle već na samome osnutku Staroslavenskog instituta, dakle 1952. godine, i iskoristit ću priliku još jednom ponoviti da Staroslavenski institut ove godine obilježava 70 godina postojanja. Dakle, već je od samoga osnutka, dakle Staroslavenskog instituta, postojala ideja da se izradi rječnik iz hrvatskih glagoljskih starina. Stoga ne iznenađuje činjenica da je Staroslavenski institut podržao inicijativu pokrenutu na 4. Međunarodnom kongresu slavista u Moskvi. Naime, ideja je bila da se izradi rječnik crkveno-slavenskog jezika svih redakcija, što bi značilo da bi taj rječnik obuhvaćao osim hrvatske redakcije i ostale redakcije crkveno-slavenskog
jezika, ubrzo je dakle postalo jasno da je tu ideju gotovo nemoguće provesti u djelo, te je predloženo da svaka redakcija izradi svoj rječnik. Već sljedeće godine, 1959. godine, započinje prikupljanje hrvatsko-glagoljskih tekstova na Staroslavenskom institutu. Pri prikupljanju hrvatsko-glagoljskih tekstova pazilo se na to da u tome korpusu dakle budu zastupljeni tekstovi svih vrsta, tako da korpus rječnika sadržava 26 odlomaka iz različitih tekstova, zatim 4 misala, 11 brevijara, 3 psaltira, 3 rituala, te tekstove iz 15 zbornika. Dakako, vodilo se računa i o tome da to budu najpotpunije sačuvani i najstariji hrvatsko-glagoljski tekstovi. Korpus je rječnika dinamičan, što znači da se on i dan danas nadopunjuje novim primjerima iz takozvanih pomoćnih izvora, te ga se i dan danas mijenja i ispravlja. Dakle, nakon prikupljanja tekstova pristupilo se obradi građe. Važno je napomenuti da su se djelatnici Staroslavenskog instituta pri tome, dakle, uvelike oslanjali na rad čeških kolega koji su baš u to vrijeme počeli objavljivati prve sveske slovnika jezika staroslovenského, dakle rječnika koji je obuhvaćao rječničko blago starocrkveno-slavenskog jezika na kojemu su nastali takozvani kanonski tekstovi za koje se pretpostavlja da su iz ćirilometodskog razdoblja. Da, dakle, pri obradi građe sva se građa rukom prepisala u 2 primjerka na kartice, kako bi se te kartice mogle uvrstiti u 2 kataloga. Jedan je katalog, takozvani azbučni katalog, u kojemu su kartice bile poredane prema slovima azbuke. Drugi je katalog, takozvani mjesni katalog, u kojemu su kartice bile poredane prema izvorima. Na ovoj slici možete vidjeti kartice koje se čuvaju u kutijama, a u pozadini možete vidjeti dio ormara koji prekrivaju zidove prostorije rječnika i u kojima se čuvaju te kartice. U nastavku izlaganja ću vam dakako pokazati i kako izgleda svaka ta kartica. Procjenjuje se da u sobi rječnika postoji između 1,5 milijuna i 2 milijuna rukom ispisanih kartica. Kao što sam rekla, sada ću vam predstaviti kako izgleda kartica na kojoj je dakle ispisana građa za obradu rječnika. U gornjem lijevom kutu možete vidjeti natuknicu u normaliziranom obliku, dakle onome koji je bio karakterističan za hrvatski crkveno-slavenski jezik. Ispod te natuknice nalazi se latinska ili grčka istovrijednica. Dakle, hrvatski su crkveno-slavenski tekstovi uglavnom prevođeni sa latinskih, odnosno grčkih predložaka, pa tako za većinu riječi imamo ili dakle latinsku ili grčku istovrijednicu. Ispod se nalazi gramatička odrednica
I u ovome slučaju znači vidimo da se riječ inorog u ovome primjeru nalazi u nominativu singulara. U desnom gornjem kutu nalazi se kratica izvora iz koje je primjer izvađen. Ispod, dakle, većinu kartice zapravo zauzima citat iz glagoljskoga teksta, a ispod, dakle, glagoljskoga teksta nalazi se latinski, to jest grčki predložak. Dakle, zavisi od toga što je potvrđeno. Osim azbučnog i mjesnog kataloga, sastavljen je i takozvani latinski ili grčki geslar, koji sadrži kartice sa grčkim ili latinskim natuknicama bez ikakvih, dakle, primjera. Taj geslar, odnosno ti geslari, pomažu u snalaženju u vama velikim katalozima. Ovdje možete vidjeti kako izgleda kartica latinskoga ili grčkoga geslara. Kao što možete vidjeti, ona je puno jednostavnija od prethodne kartice. Dakle, na njoj se nalazi samo natuknica na grčkom jeziku u ovome slučaju, zatim oblici potvrđeni u tekstu te kratica izvora. Nakon prikupljanja i obrade građe pristupilo se obradi rječnika. Tako da je 1991. godine objavljen prvi sveščić rječnika. Jedan sveščić sadržava 64 stranice, a 10 se sveščića uvezuje u jedan svezak, a prvi je svezak objavljen 2000. godine. Drugi svezak objavljen je 2015. godine, dakle ukupno 20 svezaka. Sada ću vam pokazati kako zapravo izgleda obrađena natuknica u rječniku. Ono što je karakteristično za naš rječnik je da su natuknice ispisane dakle, na 4 pismima. Dakle, prvo pismo je uglata glagoljica i na njoj je navedena riječ na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku. Ta je ista riječ ispisana i na staroj ćirilici, a u ostatku natuknice imamo i latinicu kojom je ispisana, dakle, gotovo cijela natuknica, ali i primjeri u kojima su posvjedočene riječi, iako su, dakle, ti primjeri u originalu na glagoljici, ali ponavljam, u rječniku su navedeni na latinici kako bi rječnik bio dostupan i onima koji možda nisu vični čitanju glagoljice. I još imamo grčki alfabet na kojemu je ispisan starogrčki tekst. Dakle, osim 4 pisma, natuknica u rječniku sadržava ispričavam se, i 5 idioma. Dakle, kao što sam malo prije rekla, natuknica je navedena na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku. Zatim se navodi njezino značenje na hrvatskom jeziku, zatim se prevodi na engleski jezik, starogrčki jezik i latinski jezik. Osim tih podataka, natuknica u rječniku donosi i neke druge podatke, kao što je kratica
izvora, dakle ispod natuknice na glagoljici i ćirilici možete vidjeti kraticu izvora koja nam govori dakle gdje je sve posvjedočena ta riječ. Ispod teksta možete vidjeti kraticu EXH, što znači ex haustum, to znači da su dakle iscrpljeni svi primjeri iz korpusa. Dogovoreno je da se pri obradi natuknice navedu svi primjeri, ako dakle taj broj ne premašuje brojku 10. I nakon tako obrađene natuknice stavlja se kratica ex haustum. Osim toga, navode se istoznačnice, kao što ovdje možete vidjeti, gdje nas rječnik upućuje na natuknicu edinorog. Te na kraju se donose i rječnici u kojima je još posvjedočena ta ista riječ. U našem slučaju, dakle, navode se 3 rječnika koja su iznimno važna pri izradi rječnika crkveno-slavenskoga jezika i na koje se obrađivači posebno naslanjaju, a to su slovnik jezika staroslovenskeho, koji sam spomenula i malo prije, zatim je to staroslavensko-grčko-latinski rječnik koji se krije pod kraticom M i tu se navodi još, odnosno relevantan je i akademijin rječnik. Ovdje ću vam navesti još jedan primjer. Po riječi koja je navedena, vidimo da se radi o imenici ženskoga roda koja glasi zagrada. Na prvu bi nam se moglo učiniti kao da znamo što ta riječ znači, međutim, ako pogledamo značenje te riječi, vidjet ćemo da je zapravo došlo do pomaka značenja, zato što u hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku zagrada zapravo znači vrt, a potvrđena je u jednom jedinom primjeru koji je ovdje naveden, u kojemu stoji da su dakle ova dvojica, dakle biskupi i naučitelji koji, dakle 2 masline koje su proizišle iz Solinskoga vrta. Dakako možete pretpostaviti da se radi o Ćirilu i Metodu, ali naravno da se ovdje ne radi o Solinskome vrtu, to jest o hrvatskome gradu Solinu, nego se misli na grčki grad Solun. Dakle, kao što ste mogli vidjeti, u natuknici se nalaze brojni podaci, potvrđuju se različiti oblici natuknica, nalaze se istovrijednice u jezicima predložaka, navode se istoznačnice, utvrđuje se posvjedočenost u drugim važnim rječnicima i sve to dovodi do toga da nam nekad i za malu natuknicu treba jako puno vremena da je obradimo. Što se tiče trenutačne situacije, dakle, prošle je godine, 2021. objavljen 23. sveščić rječnika koji obrađuje natuknice od i do izgnilstvo, te se postavlja pitanje kada bi se mogao očekivati završetak obrade rječnika. Prema nekim procjenama, ako se nastavi ovim tempom, rječnik bi se trebao završiti u sljedećih 60 godina, a mi se nadamo da će to biti i prije. Još bi vam htjela na nešto ukazati pažnju. Dakle, ako želite svaki mjesec
biti bogatiji i znati jednu novu riječ na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku, predlažem da posjetite Facebook stranicu Staroslavenskog instituta na kojoj se svaki mjesec objavljuje glagoljska riječ mjeseca. A ako želite saznati nešto više o našem rječniku, ovdje vidite članke koji nam govore o različitim fazama izrade rječnika crkveno-slavenskog jezika. Hvala vam na pozornosti.